veliko djelo koje je napravio naš dragi Hrvat koji ima dvostruko državljanstvo, rođen u Đurmancu, Brezovica, Krapina, a onda uzrastao u Sloveniji. Ovo je svjedočanstvo koje opominje. Dolazim sa dva predloga. Jedan, da se uklone sva imena Josipa Broza Tita sa svih trgova. To je zahtjev Hrvatskog nacionalnog etičkog sudišta koji je u koncertnoj dvorani Lisinski prošle godine 30. lipnja izreklo etičku osudu protiv Josipa Tita, na kojoj je prvi puta nastupio i prikazao dio filma Roman Neljak, naš dragi prijatelj. Pozdravite ga svom snagom. Nedavno održanom 7. Hrvatskom nacionalnom viktimološkom kongresu donijeli odluku da se Romanu Neljaku oda priznanje kao počasnom članu Hrvatskog žrtvoslovnog društva radi istraživanja, dugogodišnjeg istraživanja žrtava. Njega, vidjeli ste ga na filmu, potpredsjednik je Hrvatskog nacionalnog etičkog sudišta, kojeg su i ovdje nazočni Zdravko Domac, akademik Pečarić i Nikola Debelić i Ivan Hrvojić, i tu vas ima još. Ovaj naš Josip Jura Jurčević, znanstvenik, neposredni kolega doktora Zlatka Hasanbegovića. Doktor Jurčević istražuje prikrivena grobišta. Našao ih je već 1700. Dok ovdje naš dragi Roman kopa po svojoj Sloveniji, a dolazi nama iz Ještava, naš Josip kopa, ruje, traži, nalazi sa drugima jame na sve strane lijepe naše. On je istraživač prvoga reda. On je viktimolog od početka, žrtvoslovac. On je dobio priznanje kao počasni član Hrvatskog žrtvoslovnog društva. Imam još jedan prijedlog. Ovih dana uputio sam pismo, otvoreno pismo premijeru nove hrvatske vlade i rekao sam da smo konsternirani sastavom vlade, dok je s jedne strane ima dva brigadna generala i doktora Milana
Kujundžića do dobre strane, a na drugoj strani ima osobu koju da je na početku svoje kampanje rekao ja neću izabrati Hasanbegovića, ja ću postaviti za ministra kulture Ninu, jer se tako zove Obuljen, on ne bi dobio izbore, ne bi bio sada premijer. Zato ono što hoću sada reći Hrvatskom saboru i Hrvatskoj vladi, predložit ćemo donošenje zakona o zabrani isticanja imena, vidjeli ste ga u Celju i Ljubljani, kako govori, poziva na pokolje, dakle ona zabrana korištenja komunističkog znakovlja. I drugo, ono što sam rekao predsjedniku vlade, poslao sam u knjigu Lustracija, rasvjetljavanje. Lustracija ili rasvjetljavanje nasljeđa bivšeg totalitarnog komunističkog režima. I ja sam rekao, šaljem vam knjigu Lustracija, vi o tome znate iz Europe, ali izvolite to provesti. Nama treba nova Oluja i Lustracija.